Grupa izbjeglica koja je pokušala da pređe granicu kod Izačića vraćena, ali je otvoren novi krizni punkt kod Velike Kladuše. Migranti se sukobili s policijom. Izbori završeni, glasovi izbrojani, do uspostave vlasti će se još pričekati. Ko će biti vlast, ako opozicija? Italijanska vlada ušla u spor s Briselom. Evropska unija prvi put u historiji odbacila prijedlog budžeta jedne zemlje članice. Godišnji susret predsjednika i direktora Caritasa u BiH i Hrvatskoj. Naglašena potreba pomoći migrantima, ali i svima kojima je pomoć potrebna. Poštovani gledaoci, dobroveče. Nekoliko stotina migranata, među kojima su žene i djeca, nalaze se i dalje na graničnom prijelazu Maljevac kod Velike Kladuše. Zbog dojava koje će policija Unsko-sanskog kantona istraživati u narednom periodu, da je ovaj granični prijelaz otvoren za migrante te da mogu preći u Hrvatsku, grupa migranata danas se u popodnevnim satima okupila na granici. Njihov prelazak spriječila je tamošnja policija. Kako nam je potvrđeno u MUP-u Unsko-sanskog kantona, i grupa od oko 500 migranata smještenih u kampu Borići u Bihaću spremala se danas da krene prema Izačiću, granici u blizini Bihaća, što je policija spriječila. Migranti se nalaze u neposrednoj blizini graničnog prijelaza, obezbjeđuju i pripadnici granične policije i pripadnici policijske stanice Velika Kladuša i dijela policijske stanice Cazin. Danas je došlo do manjeg incidenta, znači gdje su oni pokušali nasilno da pređu u Republiku Hrvatsku. Došlo je do kontakta, znači, migranata i policije. Nakon manje intervencije policijskih službenika situacija je stavljena pod kontrolom. S ciljem rješavanja nagomilanih problema izazvanih migrantskom krizom, u Bihaću su se tokom dana sastali ministar sigurnosti BiH Dragan Mektić i operativni tim za nadzor nad migrantskom krizom u Unsko-sanskom kantonu. Dogovoreno je određivanje nove lokacije za smještaj migranata i redukovanje unutrašnje rute, čime bi se smanjio priliv migranata u ovaj kanton. Prosvjedi građana Sjedne te pomjeranje migranata prema graničnim prijelazima Maljevac kod Velike Kladuše i Izačić kod Bihaća s druge strane, tako je proteklih dana bilo na sjeverozapadu BiH, gdje je kriza izazvana dugotrajnim nerješavanjem problema prihvata i smještaja migranata postala ne više samo humanitarni, nego i sigurnosni izazov. Nadležnost je državna, obveza zajednička. Konačno je dogovoreno da ćemo najkasnije do sutra tačno imati objekat ili objekte gdje ćemo ovdje na prostoru Unsko-sanskog kantona, a da kažem tako konkretnije na prostoru ovdje Bihaća, vrlo brzo početi da smještamo te migrante i ićemo na taj način da prvo smjestimo migrante koji se na neki način, da kažem tako, nalaze na ulici, u privatnim smještajima. U opremanju nove lokacije pomoć će kao i do sada pružiti IOM. Cilj smještanja migranata ovdje nije da bi se napravio neki zajednički centar ili da bi se donijela politička odluka da se migranti smjeste na ovo područje, nego čisto da se oni smjeste u odgovarajuće centre kako bi se smanjio pritisak na lokalno stanovništvo. Unsko-sanskom kantonu, koji je dosad podnio najveći teret migrantske krize, ponestalo je resursa, pa su primicanjem zime i pojačanim prilivom migranata počeli i prvi ozbiljniji problemi. Reduciranje unutarnje migrantske rute utvrđeno je provodit će se policijski kako na putnim komunikacijama u USK, tako i usmjeravanjem novopristiglih migranata u vojarnu Uživak u Hadžićima, koja se sutra stavlja u funkciju. Ono što me ohrabruje da smo dogovorili zajednički cilj, a to je da vratimo dostojanstvo građanima Unsko-sanskog kantona i da zadržimo dostojanstvo migranata koji su na svojoj ruti, koja prolazi kroz Bosnu i Hercegovinu. A migranti koji su noć proveli na graničnom prijelazu Izačić danas su u dogovoru s graničnom i policijom USK vraćeni u prihvatni centar Sedra. No u blizini graničnog prijelaza Maljevac kod Velike Kladuše 200-tinjak migranata ustraju zahtjevu da ih se propusti u Hrvatsku i dalje u Europsku uniju. Pitanje kojim će se BiH sigurno morati baviti dugo u narednom periodu, a sa neizvjesnim uspjehom, je implementacija izbornih rezultata. Nakon što je CIK objavio da je brojanje glasova završeno, zna se kako bi trebao izgledati sastav pojedinih izvršnih tijela. Međutim, ko će tu biti pozicija, a ko opozicija, ne može znati još niko.
Ovako bi u novom sazivu trebao da izgleda zastupnički dom federalnog parlamenta. Od ukupno 98 mandata najviše je osvojila SDA, 27. Slijede je SDP i stranke okupljene oko HDZ-a BiH sa po 16 zastupnika. Koalicija DFGS osvojila je 10 mandata, SBB nešto manje, njih 8. U parlamentu će sjediti i 6 zastupnika naše stranke. Po 4 mandata osvojili su nezavisni blok i PDA. Koalicija Hrvatsko zajedništvo, ASDA, Narod i pravda po 2 mandata. Jedan mandat pripao je laburističkoj stranci. Iznenađenja nema, raspored je onakav kakav smo očekivali. Imate HDZ kao jednog vrlo važnog partnera koji će biti nezaobilazan bez obzira što tko misli o njima, a i oni su u ovome trenutku već u poziciji da ispostave nekakav svoj račun. Prema onome što je gospodin Čović rekao, oni zapravo trguju izmjenama izbornog zakona, dakle tko ponudi više, bit će im koalicijski partner u federaciji. Predstoji put za formiranje vlasti. Do 50 ruku se može doći ovako. SDA sa 27 zastupnika plus 16 njih iz HDZ-a BiH imali bi 43 zastupnika. Ovdje bi im za stabilnu većinu dobrodošlo još 16 zastupnika SDP-a. Većinu bi mogli napraviti sa 10 ruku iz DFGS koalicije. Matematički gledano postoji i druga varijanta, ona bez SDA i HDZ-a BiH. U tom slučaju preostalih 10 stranaka moralo bi djelovati skupa, tako bi imali 55 ruku. Osnova za ovu računicu može biti najava SDP-a i DF-a da će pokušati izbjeći koalicije sa SDA. Doduše, izričitiji su bili za vlast u kantonima. Mislim da to ne bi bio dobar postupak i vjerojatno je toga svjesna i ova uvjetno rečeno ljevica i mislim da će o tome voditi račun. No u svakom slučaju mislim da će i SDA i stranke ljevice morati dobro razmisliti koliko im se cijenu isplati plati da bi bili dio vlasti. Za Dom naroda federalnog parlamenta ne zna se još ništa. Problem je prije svega kako doći do 17 delegata iz reda Hrvata. Iz Cika do duše taj problem ne spominju, ali kažu da je moguće popuniti sve klubove osim kluba Srba, jer je od potrebnih 17 u kantonalne skupštine izabrano svega 15 zastupnika. Nema pretpostavki za uspostavljanje vlasti u Bosni i Hercegovini. Ovo je izričiti stav predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora sa današnje sjednice u Mostaru. Ponovljeno je da je neprihvatljivo i neustavno da drugi biraju predstavnike hrvatskom narodu. Zasjedanje je održano u uredu člana predsjedništva BiH iz reda hrvatskog naroda, koji je u još aktuelnom mandatu otvorio Dragan Čović, a čije je zatvaranje ranije najavio Željko Komšić. Sistemski pa čak i logistički pripremljen potez bošnjačkih elita. Tako Dragan Čovića u ime Hrvatskog narodnog sabora karakteriše izbor Željka Komšića za člana BH predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. I potez koji je, ističe Čović, stvorio pravnu krizu u zemlji. Ne postoji apsolutno zakon i ustavni uvjeti da se implementiraju izborni rezultati. Točka, ne treba tome ništa dodavati. Apsolutno ne postoji. Nemamo izborni zakon koji to omogućava i to je to. Ne treba ništa dodatno tome dodavati. Sad je barem, kaže Čović, krajnje izvjesno da se mora pristupiti provođenju odluka Ustavnog suda, odnosno izmjenama izbornog zakonodavstva koje će se zasnivati na načelu konstitutivnosti i legitimnog predstavljanja na svim nivoima vlasti. To će biti ugrađeno ili mora će biti ugrađeno u izborni zakon. Znali smo kad smo krenuli ovu kampanju da tog nemamo i da ćemo kad završi izborni ciklus imati jednu prazninu. Kojom dinamikom i kako doći do toga, to moramo uraditi unutarnjim snagama Bosne i Hercegovine. Jer su prijatelji izvana, kako je Čović nazvao predstavnike međunarodne zajednice, imali svoju šansu, kaže. Stav o legitimnom predstavljanju svih naroda s Čovićem i HNS-om, čije će članice odsad nastupati kao jedno tijelo odlučeno je, dijeli i Milorad Dodik, s kojim se Dragan Čović neformalno već sastao. S njim, ali i drugim legitimno izabranim kolegama, Čović uskoro namjerava razgovarati o tome kako zaštititi Bosnu i Hercegovinu od, kako ga je nazvao, grubog nasrtaja na njenu ustavnost. A stranke lijeve orijentacije traže opet način da same sastave vlast. SDP, DF i naša stranka nastavili su pregovore o programskim principima na kojima bi mogla biti formirana vlast u kantonu Sarajevo, ali i na višim nivoima. I na današnjem sastanku, u kojem je domaćin bio SDP, nije bilo riječi o podjeli pozicija i resora, ali od ranije je poznato da ove stranke razgovaraju o formiranju koalicije u kojoj neće biti SDA. Demokratska fronta će SDP-u i našoj stranci ponuditi potpisivanje sporazuma koji će podrazumijevati da neće biti koaliranja sa nacionalnim strankama u koje DF ubraja SDA, HDZ, BiH i SNSD. Jasno je da se bez SDA može formirati vlast u kantonu Sarajevo, kao i da će za to građanskim strankama biti potrebno još najmanje 6 ruku. Najlakše bi bilo potražiti ih u Narodu i pravdi, koji osvojio upravo 6 mandata. Niko od učesnika sastanka iz DF-a nije želio govoriti o tome ko su nepoželjni partneri u toj koaliciji. Demokratska fronta u narednom periodu predložiti
našoj stranci i SDP-u da premijer vlade kantona Sarajevo bude član naše stranke, kao stranke koja je osvojila najviše mandata u Skupštini kantona Sarajevo kada govorimo o ove tri stranke koje prave jedan lijevo-građanski blok, i da ukoliko Narod i pravda budu u toj priči, da Demokratska fronta će tu vladu podržati, ali neće participirati u vlasti, znači to bi bila podrška jednoj manjinskoj vladi. Druga mogućnost da se formira većina je da umjesto Naroda i pravde podršku vladi daju SBB i Nezavisna bosansko-hercegovačka lista, koji zajedno imaju 6 mandata. U ovoj fazi isključivo razgovori vode između tri politička subjekta koja su danas bili prisutni. Rekli smo kada mi finaliziramo ono što smo zacrtali da trebamo raditi, dalje ćemo nastaviti razgovore. O matematici niko ne želi govoriti. Programski principi su ono na čemu se trenutno radi, kažu. Biće programska koalicija, tačnije skupštinska većina, znači samo na osnovu principa i programa. I to je ono što je novo i što je iskorak i što smo već objasnili. Ne razgovara se o podjelama, matematičkim koalicijama, o kolaču, o ministarstvima. Nismo pomenuli ni jedno ministarstvo. Razgovori između ove tri stranke nastavljaju se i narednih dana. Biće zanimljivo pratiti hoće li SDA pokušati formirati svoj koalicioni blok. SDA ima 10 mandata. Neophodno im je još 8, a nemaju mnogo prostora za traženje partnera. Gotovo svi kojima bi se mogli obratiti već su direktno rekli da ne žele koalirati sa SDA. Vijesti iz svijeta u nastavku. Istražioci su u automobilu Saudijskog konzulata u Istanbulu pronašli kofere sa stvarima za koje se vjeruje da su pripadale ubijenom saudijskom novinaru Džamalu Kašogiju, javili su turski mediji. Riječ je o ličnim stvarima, laptopu i odjeći. Automobil je pronađen jučer u jednoj podzemnoj garaži. Zvanični Rijad je saopćio da je Kašogi nastradao slučajno u tuči koja je izbila u konzulatu, dok u Turskoj tvrde da je novinar bio žrtva unaprijed isplaniranog ubistva. Sky News je danas prenio da su dijelovi Kašogijevog tijela pronađeni u dvorištu rezidencije Saudijskog konzulata u Istanbulu, ali zvanične potvrde iz Turske još nema. Italijanska vlada ušla je u spor sa Briselom zbog budžeta Italije za 2019. koji se oslanja na veliko povećanje deficita uprkos činjenici da su dugovi Italije među najvišim u svijetu. Europska komisija odbacila italijanski prijedlog budžeta ocjenjujući da na nezapamćen način krši europska pravila. Evropska komisija od Rima je zatražila da revidira državni budžet za 2019. godinu u roku od 3 sedmice ili će se suočiti sa disciplinskim mjerama. Tvrde da planovi potrošnje populističke vlade u Rimu za sljedeću godinu nisu u skladu sa budžetskim pravilima Evropskog bloka i da bi prekršili obećanje o smanjenju javnog duga. Ovo je presedan, važan i ozbiljan trenutak, ali nije kraj dijaloga, već početak određene faze dijaloga u nadi da možemo smanjiti javni dug Italije u interesu italijanskog naroda. Evropska komisija ističe da revidirani prijedlog treba biti u skladu s preporukama evropskih ministara financija od 13. jula, koji su zatražili od Italije da smanji deficit za 0,6% BDP-a. Smanjivanje ogromnih dugova trebalo bi biti strateški prioritet u Italiji. Država koja ne može ništa uraditi sa svojim dugom postaje sve slabija i ne može provoditi javnu politiku u interesu svojih građana. Prijedlog talijanskog budžeta povećava deficit za 0,8% BDP-a. Italija prema podacima iz 2017. godine ima javni dug koji je prešao 130% BDP-a i postao je jedan od najvećih dugova kada je riječ o članicama Evropske unije. Italijanska vlada uputila je pismo komisiji u kojem priznaje da prijedlog budžeta krši evropska pravila, ali i naglasila da ne odustaje. Ne dovodimo u pitanje ulogu Evropske komisije i drugih evropskih institucija. Voljni smo objasniti naš nacrt budžeta, pravac naše ekonomske politike i ciljeve koje želimo postići i o tome diskutovati sa Evropskom komisijom. Italijanski zvaničnici tvrde da bi povećanje potrošnje potaklo rast, što će pomoći u smanjenju duga. Komisija s druge strane navodi da su talijanske prognoze rasta previše optimistične, te da bi Italija, ukoliko ne bude u stanju da održi svoj dug pod kontrolom, ugrozila evropsku financijsku stabilnost. Predsjednici Rusije i SAD-a Vladimir Putin i Donald Trump sastaće se sljedećeg mjeseca tokom posjete Parizu, potvrdio je pomoćnik ruskog predsjednika Juri Ušakov. Dogovoreno je to tokom sastanka Putina i savjetnika američkog predsjednika za nacionalnu sigurnost Johna Boltona. Inače, do njihovog susreta je došlo nekoliko dana nakon objave predsjednika SAD-a Donalda Trumpa kako želi da SAD napuste sporazum o nuklearnim snagama srednjeg dometa potpisan 1987. godine i ruske reakcije da će biti
biti primorani odgovoriti da bi ostvarili vojnu ravnotežu sa SAD-om. Ruski predsjednik je saopćio da je Moskva iznenađena neprijateljskim akcijama Vašingtona koje su uslijedile nakon konstruktivnog sastanka predsjednika u Helsinkiju. Jedva da odgovorimo na jedan od vaših koraka, ali ih i dalje pravite. Primijetio sam da se na grbu SAD-a nalazi orao sa 13 strijela u jednoj kanđi i jednom maslinovom grančicom sa 13 plodova u drugoj. Moje pitanje je da li orao progutao sve masline, a ostavio samo strijele. Bilo bi veoma korisno kada bi se nastavio direktan dijalog s američkim predsjednikom. Prije svega na marginama multilateralnih događaja koji slijede, recimo u Parizu. Predsjednik Trump nestrpljivo čeka vaš susret u Parizu na marginama proslave 100. godišnjice primirja. Uprkos našim nesuglasicama koje postoje zbog naših različitih nacionalnih interesa, uvijek je važno raditi u oblastima gdje postoji mogućnost saradnje. Ponovo o aktualnostima iz naše zemlje. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici održanoj u Sarajevu donijela je odluku o izdvajanju sredstava za mostarski aluminij. Vlada Federacije donijela je odluku o odobravanju izdvajanja od 1.100.000 maraka iz tekuće rezerve za 2018. godinu namijenjenih za mostarski aluminij. Sredstva su planirana za plaćanje angažmana revizorske kuće i za druge troškove. Naime, na prošloj sjednici vlada je zadužila upravu i nadzorni odbor aluminija da u roku od 30 dana nađu kredibilnu revizorsku kuću koja će izvršiti reviziju poslovanja ove kompanije. Zajedničkim snagama Evropska unija i domaće vlasti žele osigurati bolje uvjete za život Roma u BiH. Druga faza projekta vrijedna je 2,8 miliona eura. 140 romskih porodica iz 9 lokalnih zajednica pogođenih poplavama 2014. godine imat će bolje uvjete života. Oni će od sada živjeti u rekonstruisanim ili novosagrađenim stambenim jedinicama po principu socijalnog stanovanja. Navršeno je 25 godina od ubistva 32 civila bošnjačke nacionalnosti, među kojima petero djece i 6 pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine u Stupnom dolu kod Vareša. Selo su na današnji dan 1993. godine pripadnici Hrvatskog vijeća obrane spalili do temelja. Haški tribunal je za ovaj zločin osudio komandanta HVO-a Ivicu Rajića na 12 godina zatvora. Iz nevladine organizacije Centar za nenasilnu akciju saopćeno je da su u komemoraciji stradalim civilima radi izgradnje mira zajedno prisustvovali veterani Armije Republike BiH, HVO-a, Vojske Republike Srpske, Hrvatske vojske i JNA. Caritas Vrbosanske nadbiskupije u Sarajevu domaćin je ovogodišnjeg susreta predsjednika i direktora Caritasa u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, koji su se prisjetili značaja Caritasovog rada tokom proteklog rata, ali i u posljeratnom periodu. Prisutni će razmijeniti i ideje o tome kako pomoći migrantima kojih je sve više u Bosni i Hercegovini, ali i u Hrvatskoj. Tokom susreta koji traje do četvrtka, bit će predstavljeni svi Caritasi u BiH kao i stalna podrška crkve u Hrvatskoj. Ovome u nastavku razgovaramo sa monsignorom Tomom Kneževićem, direktorom Caritasa Bosne i Hercegovine i monsignorom Fabijanom Svalinom, direktorom Caritasa Hrvatske. Dobroveče i dobrodošli u treći dnevnik. Dobroveče i još bolje vas se našli. Hvala lijepo. Evo, gospodine Kneževiću, dakle, znamo da je Caritas svjetski poznata dobrotvorna organizacija koja pomaže ljudima u nevolji. Evo, recite mi neke od pokazatelja funkcionisanja te institucije u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Biću iskren i reći, kao ratni voditelj Caritasa u gradu Sarajevu, pogotovo u onim trenucima kad mu je najbolje išlo, to žitelji grada Sarajeva dobro znaju, ali isto tako brojni svi prostori u Bosni i Hercegovini nisu zaboravili mjesto i ulogu Caritasa tijekom minulog rata, kako u Sarajevu, tako u Mostaru, ali isto tako i u Banja Luci, kad se svi mukama nastojalo ući na sve prostore i pomoći ljudima. Kad kažem pomoći ljudima, nije se biralo da se pomaže samo katolicima i pripadnicima jednog naroda, nego svima potrebnima koji su kucali na naša vrata. Došlo je vrijeme poraća. Isto tako Caritas se može primijetiti i njegova aktivnost od Rine, pa reći ću do Une, od Save pa do Neuma, sa brojnim slikama gdje je Caritas sve radio, što je radio i sudjelovao u pomoći svima koji su bili u prijekoj potrebi. S druge strane, Caritas Bosne i Hercegovine, odnosno Caritas u Bosni i Hercegovini,
sa centrima isto u Sarajevu, Mostaru i Banja Luci, bez potpore brojnih Caritasa iz te velike Caritasove obitelji ne bi mogli ništa uraditi. Jedna od bitnih stvari koja je bitna za ove prostore i za govor o Caritasu je zanemarivanje ili nedonošenje istine o pomoći što je radio Caritasi u Republici Hrvatskoj tijekom minulog rata, ali isto tako i poraća. I to kad su otvorili širom svoja vrata za sve brojne izbjeglice iz Bosne i Hercegovine, kad je sva logistika, najveći dio bila isto tako u službi čovjeka i ondašnjih ljudi koji su vodili Caritas, pa sve do današnjega dana. Zadnja stvar koju Caritas u Republici Hrvatskoj koji misli na sve žitelje Bosne i Hercegovine, jest ona poznata akcija Tjedan solidarnosti s ljudima i crkvom u Bosni i Hercegovini, gdje se preko projekata pojedinih Caritasa pomaže čovjek u nevolji, preko pučkih kuhinja, preko staračkih domova, preko dječjih vrtića, preko vrtića za djecu s poteškoćama u razvoju. Znači, Caritas je institucija koja pokazuje jednu širinu, ali prvenstveno karitativno poslanje Katoličke crkve diljem svijeta. Evo i da uključimo monsignora Svalinu u ovaj razgovor. Kako to funkcioniše, evo Caritas, na koji način osiguravate sredstva? Imate li podršku, odnosno dobru saradnju sa državom? Hrvatski Caritas ima jedno specifično poslanje jer djelujemo u mreži 17 biskupijskih Caritasa plus jedan Caritas koji je u sklopu vojnog ordinarijata. Imamo preko 1000 župnih Caritasa. Naša je zadaća mobilizirati cijeli potencijal koji imamo na raspolaganju i poslati prvenstveno poruku vjerničkoj javnosti, ali također i svim ljudima dobre volje da se uključe u akciju i da kroz taj solidarni vid pomažu ljudima u susjedstvu. Koliko uspijevate u tome? Ima li te solidarnosti? Pa ima, hvala Bogu, ona je evidentna u svakom trenutku i kad god pojava se nekad dogodi, konkretno je za ovaj tjedan solidarnosti, to je pristojna pomoć. Monsignor Kneževiću, evo spomenuli ste Caritas pomaže ljudima koji su u nevolji. Poseban akcent evo stavili ste i na migrante, spomenuli ste i danas tokom ovih susreta. Kako gledate evo generalno na ovu situaciju koja je zadesila Bosnu i Hercegovinu i na koji način pomoći ovim ljudima? Činjenica da je balkanska ruta više nije popularna, ali je činjenica da je se ona preusmjerila na svoj način preko prostora Bosne i Hercegovine, ne ulazujući u to kako migranti koji su uistinu dragi, s jedne ljudi dragi, ali s druge strane ljudi koji traže nekakvu svoju budućnost. I pitanje mjesto i uloge Katoličke crkve, odnosno naših Caritasa. Prvo, Caritas u Bosni i Hercegovini nosi svoj dio odgovornosti. Sve naše strukture, od upravnog vijeća, zasjedalo je, razmišljalo je, skupljalo informacije i odluka je donesena. Mi ne bježimo od svoga dijela odgovornosti, ali u onim projektima koji su za nas prihvatljivi i koji su jedino mogući. Mi nemamo nekakva sredstva osigurana ni od države, ni od nekih donatora prije nego što se napravi projekat. S druge strane, Caritas u Bosni i Hercegovini, ali mislim ni jedna humanitarna organizacija ne može preuzeti odgovornost zbrinjavanja u smislu imamo zgradu i vodit ćemo to. Mislim da je to prvenstveno odgovornost države koja ima zakone, koja ima sva sredstva da bi u tim centrima vladao mir, sloga i tako dalje. Jer razmišljanja kod imigranata je jedino stoji kako prijeći granicu Republike Hrvatske i doći do Evropske unije. I tu se mi povlačimo, ali stojimo na usluzi, već činimo u svim centrima u kojima su oni smješteni. Jeste li imali neki zahtjeva da pomognete? Pazite, mi smo sudjelujemo u svim radu svih gremija državnih i s druge strane već smo i u županiji Unsko-Sanskoj, već smo isto u Salakovcu, isto smo tako prisutni u Sarajevu, a kada pristignu ostala sredstva koja će dati nacionalni Caritasi koji su se prijavili ili odgovorili na naš apel, onda ćemo isto tako otvoriti nove projekte
koji su isto tako bitni za život migranata. Da. Monsignor Svalina, evo, kada uporedimo taj ratni period kada su ljudi bili u potrebi, kada ste im pomagali, kakva je sada situacija? U kojem trenutku je, da kažemo, bilo više ljudi? Da li i danas raste sve više taj broj ljudi koji su u potrebi? Dakle, različite su potrebe. Ratne potrebe su bile specifične i tu trebalo djelovati ad hoc i moramo biti svjesni činjenice da je Hrvatski Caritas i Caritas općenito na ovim prostorima tek stasao nakon onih godina kada je bio zabranjen, nije mogao funkcionirati. I cijelo ovo razdoblje je on odgovarao vrlo dobro na izazove koji su pred njega bili postavljeni. Nakon tih razdoblja rata i svega ostalog, dolazi ovo posljeratno razdoblje gdje je potrebna integracija tih ljudi u svojevrsni sustav i redoviti život i konkretna pomoć u redovitim njihovim ostvarivanju egzistencija. Dakle, Caritas se transformirao sada u jednu ustanovu koja prati određena socijalna gibanja u hrvatskom društvu, ne samo hrvatskom društvu, nego i okolnim zemljama i nastoji pomoći prema svojim mogućnostima. Malo prije monsignor spomenuo, naša pomoć nije bila samo usmjerena u trenutku kada je bilo ratno razdoblje, konkretno sada govorimo o Bosni i Hercegovini, za vrijeme zadnjih poplava koje su pogodile i Bosnu i Hercegovini, susjednu Srbiju. Hrvatski Caritas je sa znatnom pomoći pomogao jednu i drugu državu i na taj način smo dali svojevrsni odgovor na taj izazov i evo, nadamo se da ćemo i dalje surađivati prema našim mogućnostima. Koliko su uopće ovakvi susreti kao što je ovaj danas važni za djelovanje ove organizacije i evo, čujemo da pružate odličnu podršku jedni drugima? Pa susret uvijek obogaćuje. Mi na ovim susretima izmjenjujemo iskustva u proteklom razdoblju i pokušamo stvarati planove za razdoblje koje je ispred nas. Stvaramo određenu strategiju na koji način poboljšati neke aktivnosti koje su do sada napravljene ili koje bi mogli još napraviti. I to je dobar put da se ostvare oni dugoročni ciljevi koje smo ih postavili, a to je smanjenje siromaštva, afirmacija naših ljudi, pogotovo onih koji su negdje na marginama društva i da oni nađu svoje mjesto pod suncem. Da. Monsignor Knežević, evo, susreti, kao što sam i rekla na početku, traju do četvrtka. Planirali ste posjetiti nekoliko važnih mjesta za djelovanje Caritasa Vrbosanske biskupije tokom proteklog rata. Evo, šta ćete to obići, gdje ćete ići? Pa, ne znam jeste li vi Sarajka, ali mislim brojni Sarajlije, kad im pročitam jednu rečenicu koju sam danas pročitao svim nazočnim ravnateljima, mislim da je mnogima potekla suza. Radi se o sljedećem, da je 30. lipnja 1992. krenuo veliki konvoj ranjenog Zadra, ranjenom Sarajevu. I ja kao tadašnji ravnatelj koji sam bio u Sarajevu, došla je vijest da je došlo u naše skladište. Došla je jedna čestitka koju kad otvorite, ona i danas dan svira. I kad sam otvorio, i u svojoj knjizi sam je objavio, samo ću vam jednu rečenicu pročitati. Odnosi se ranjeni Zadar ranjenom Sarajevu. Ranjeni grade, zajedno ranjeni, zajedno patimo. No što je patnja unatoč nadi i vjeri u Boga i Božju pravdu? Blaženi oni koji pate, a jadni su oni koji nas čine patnicima. Pazite, ove su riječi snažnije od svega što je došlo. Ove su riječi snažnije, recimo bio jedan konvoj ranjeni Dubrovnik, ranjenom Sarajevu. To je znak jedne međuljudske solidarnosti da unatoč mojoj patnji ima neko koji više pati. U datom trenutku pred mojim očima bilo je svi prostori djelovanja Caritasa. Jer mi nismo gledali kad smo ulazili i nismo imali velikih poteškoća bilo koje prostore koje je god neko kontrolirao u Bosni i Hercegovini. Evo, to je snaga Caritasa. Ja mogu reći kao onaj koji je išao svaki drugi dan iz Sarajeva preko prve crte, morao micati protutenkovske mine i šipove. Gdje god sam došao, samo je bilo rečeno naprijed, hrabro, imate našu potporu. Evo, to je moja poruka i danas kad su, i ovo je znak zahvalnosti, bit ću iskren malo i misliti samo na nas u Bosni i Hercegovini, hvala Caritasu iz Republike Hrvatske, ali isto tako
To je bila ono, nemojte nas ostaviti sami. Da, to je divna poruka, evo za kraj, ali ne mogu, a da vas ne pitam, odnosno da ne spomenemo da se sinoć, čini mi se, dogodio i napad na delegaciju Caritasa iz Rijeke koji su boravili u našoj zemlji. Šta se dogodilo s tom delegacijom? Da li je intervenisala policija? Da li su našli napadače? Tek sam danas saznao iz straha koje je delegacija Caritasa Rijeke ispričala. Jučer oko 14 sati na cesti M17, to je u nadležnosti policijske uprave Tešanj, možda i kako se zove Maglaj. Napadnuta je delegacija u autu Caritasa Rijeka gdje su bile dvije časne sestre, jedna je ravnateljica, druga je njena pomoćnica. Pratili su se sa ravnateljem Caritasa iz Krka. Nepoznati mladići 30. godina bacili su nekakav kamen na auto, presjekli su, nije to bila kolona, i pokušali su silom otvoriti vrata. Sestre su zatvorile ta vrata i onda su ih optužili da su oni razbili njihov retrovizor. One su izgubile se, to je ženski svijet. I kad su vidjeli valjda da su časne sestre i da ne mogu otvoriti vrata, oni su pobjegli. Dakle, nemate nikakve informacije da li je intervencijala policija? One nisu ni prijavile, one su imale strah kako ćemo doći do Sarajeva, kako ćemo se vratiti kući. Ali na tom prošle su bez povreda? Jest, one kažu ovo. Na svakih kilometar do dva bila je policija, pa bolje da malo kontroliraju brzinu, a da više gledaju na ovakvu sigurnost, jer sutra se to može dogoditi i vama i meni u po bijela dana. Šta će se dogoditi tek navečer u 12 sati noći, recimo? Da, evo, nadamo se da će policija pronaći ove napadače. Monsignor Knežević, monsignor Svalina, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i gostovali u Trećem dnevniku. Hvala vama. Hvala vama i vašoj televiziji za dolazak danas u sjedišnicu Caritasa Vrbosanske na Biskupiji i za praćenje rada Caritasa u ovoj zemlji i na ovim prostorima. Hvala vam još jednom. Mi nastavljamo dalje sa dnevnikom. Sredina oktobra i sve učestalije promjene vremena nagovještavaju početak nadolazeće zime. Stručnjaci iz oblasti meteorologije, iako su u početku bili suprotnih stavova, kažu da do snježnih padavina u Bosni i Hercegovini još neće doći. Naredni period u našoj zemlji, bez obzira na mjesece u koje koračamo, neće biti hladan. Očekuje se nestabilnije vrijeme sa većom količinom kišnih padavina. Od najavljenog snijega za sada nema ništa. S obzirom da je sinoptička situacija već od vikenda takva da nam dolazi to južno strujanje koje će preći preko Jadrana, a to je topli zrak koji će donijeti nešto veće temperature u jutarnjim satima pa i u dnevnim, to tako i dnevni, očekujemo kišu širom Bosne i Hercegovine. Do kraja mjeseca će uglavnom biti promjenljivo, znači sa mjestimičnom kišom tu i tamo, ali temperature znači neće ići ispod nule i snijega neće biti bar u nižim predjelima. Zimski period prati višedecenijski problem zagađenosti vazduha koji do izražaja dolazi posebno u sezoni grijanja. Američka ambasada koja ima opremu za mjerenje kvaliteta vazduha u petak je na svom Twitter nalogu objavila skalu prema kojoj je Sarajevo po stepenu zagađenosti bilo ravno Pekingu, koji je inače jedan od najzagađenijih gradova na svijetu. Stručnjaci kažu da bi ovu informaciju trebalo uzeti sa rezervom, jer se one iz dana u dan mijenjaju. U proteklih desetak dana su počeo već da se javljaju te neke koncentracije zagađujućih materija u zraku koje prelaze one pragove koji su propisani i koji se odnose na uticaj na ljudsko zdravlje. Faktički nama ova sezona zagađenog zraka, nazovimo je sezonu, tek će da počne za nekoliko sedmica. Sudeći prema prognozama, sa većim problemima nećemo se još suočiti. Ni sa hladnoćama, ni sa zagađenjem. Dnevnik je završen, poštovani gledalci. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja. Dobro večer. U Hercegovini danas sunčano, a u Bosni oblačno vrijeme. Najviša dnevna temperatura iznosila je 24 stepena koliko je izmjereno u Mostaru. Sutra će u većem dijelu države biti oblačno sa kišom. U Hercegovini bez padavina. Na planinama krajem dana moguće slab snijeg. Vjetar slab do umjerene jačine promjenjivog smjera. Jutarnje temperature kretat će se između 1 i 5, a na jugu do 9. Dok će dnevne temperature varirati između 12 i 17, a na jugu i do 24 stepena. U glavnom gradu sutra oblačno sa kišom. Meteorolozi prognoziraju maksimalni 12 stepeni. U naredna tri dana očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa padavinama. Najviša dnevna temperatura iznosit će 25 stepeni i to na jugu zemlje. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.